Dobro večer, poštovani gledatelji. Dobro nam došli u emisiju Obje strane ogledala. Kao što ste vidjeli i u uvodu, današnji gost nam je zamjenik osječkog gradonačelnika Dragan Vulin. Dragane, dobar dan i dobrodošli. Dobro večer i vama i svim gledateljicama i gledateljima Osječke televizije. Na početku jedno od onih teških pitanja koje nas vraća tamo negdje u mlade dane. Što je Dragan Vulin htio biti kad je bio mali? Pa evo, baš kad sam bio ono mali. Da, nekako me uvijek privlačila vojska, tada mi je to bilo ono, u fokusu biti vojnik, biti pogotovo vojni pilot. Sad me to podsjetilo baš nedavno kad je izišao film ovaj Top Gun Maverick. Pa kad sam gledao, vratio sam se u taj svoj film u djetinjstvu kad mi je bila želja biti vojni pilot. Međutim, s vremenom kako je ono prolazilo vrijeme, to je malo i popustilo. Vjerojatno je to bilo i pod utjecajem Domovinskog rata, kad je onako, kad su vojnici bili oko nas, nekako su mi bili svi uzori i budeš u tom filmu. A onda vrlo brzo nakon toga, dakle negdje tijekom osnovne škole, krajem 7. i 8. razred, sam išao na natjecanja iz fizike i tu sam se zaljubio u elektrotehniku. Dakle, i već u 8. razredu, iako su me mnogi nagovarali da upišem treću matematičku prirodoslovnu gimnaziju, ja sam se ipak odlučio za elektrotehničku i prometnu školu, odnosno popularnu EMŠ-u u Osijeku, jer sam znao da ću nastaviti studirati elektrotehniku, pa mi je nekako to bilo. Nisam se htio, pod navodnicima, zamarati onim ostalim stvarima, već sam htio odmah ono, u sridu više se baviti ovim područjem koje me zanima, iako i u elektrotehničkoj školi je zapravo gimnazijski program, neka vrsta tehničke gimnazije, dakle gdje nemate toliko likovne glazbene kulture i ostalih predmeta iz područja humanističkih znanosti, već ste više orijentirani na ovaj tehnički dio, tako da mi je to bio izbor i nisam požalio. Dakle, mislim da je to bila izvrsna priprema za fakultet elektrotehnika, odnosno u to vrijeme elektrotehnički fakultet. I evo, do dan danas to me, drži me to i dalje. Da, u stvari, rijetki su oni koji tako već pred kraj osnovne škole znaju što žele u životu. Često se zna pričati o tome kako su djeca premala da bi u to vrijeme odlučila što i kako dalje, pa onda najčešće upišu gimnaziju, pa kao, evo, vidjet ćemo do kraja toga što će biti. Ali u vašem slučaju očito je to bilo zacrtano. Vjerujem da sam bio jedan od rijetkih i znam ono po nekoj svojoj ekipi, prijateljima iz tog doba kako su bili relativno neodlučni. Mislim, i relativno je to rano za donositi takve odluke, ali evo, meni se to na neki način, kažem, i posrećilo da sam već tad znao i opet kažem da se 100 puta vratim nazad, opet bih isto, jer siguran sam da nisam pogriješio. Ovo je nešto što zaista volim raditi. U konačnici radim to i danas kao djelatnik fakulteta elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija, odnosno skraćeno FERIT, malo dug naziv, pa lakše reći o FERIT. A što je to što vas je privuklo baš toj elektrotehnici? Što je u tome dijelu zanimljivo? Da, a meni puno toga, ali nekako taj tehnički, znanstveni pristup na način, to često mislim da i u ovome čime se danas bavim, odnosno obnašajući dužnost zamjenika gradonačelnika, da tehnička struka puno pomogne. Dakle, puno pomogne u načinu razmišljanja, da kad god naiđete na nekakav problem, prepreku, dakle uvijek, valjda ono, mozak je već istreniran, da tražite najbrži, najjednostavniji, najkraći put za rješenje tog problema i idete dalje. Dakle, nema previše polemiziranja oko toga, analiziranja, već zapravo tražite najbrži put, odnosno najjednostavniji, nekad najjeftiniji, dakle, kad put da dođete do tog rješenja, i mislim da je to korisno, da mi to izuzetno koristi i u ovome što danas radim, i nekako mi je uvijek me to zanimalo i sjećam se i od malena uvijek sam volio sve rastavljati, dakle sve igračke, ono, na najsitnije dijelove, uvijek me zanimalo kako nešto radi, od čega je napravljeno, zašto to baš tako funkcionira, dakle bio sam uvijek znatiželjen, uvijek sam postavljao pitanja i drži me to i do danas, dakle uvijek volim znati kako nešto funkcionira, ne samo sad i u tehničkom smislu, već zapravo u svakom smislu i u politici, u konačnici, uvijek me zanima
kako nešto funkcionira, kakvi su odnosi, zašto je to tako, neke uzročno posljedične veze. I evo, mislim da me to na neki način i formiralo kao osobu, ali s tim sam zadovoljan, nije nešto što bih mijenjao. Da. Odabrali ste onaj znanstveni put, sveučilišni poslijediplomski doktorski studij elektrotehnike na Feritu, doktor znanosti i, kao što ste rekli, predavač. Da, to je nešto što, opet kao što sam rekao, kad sam u trenutku kad sam bio osmi razred, znao sam da želim elektrotehničku školu zbog nastavka obrazovanja u tom smjeru, tako isto i kad sam upisao studij elektrotehnike. Znao sam da, jer zanimalo me to u toj mjeri i nekako već tad mi se već na prvoj godini studija rodila ideja da bih volio nastaviti dalje na, na poslijediplomskom doktorskom studiju s obzirom na uvjete koje sam tada imao. Dakle, ostao sam odmah nakon studija raditi kao znanstveni novak na Feritu. Zatim sam imao one 4 godine pauze kad sam stavio taj radni odnos u mirovanje, u status mirovanja zbog obnašanja dužnosti zamjenika župana. Onda se 2017. vratio nazad i tada nastavio aktivno sa studiranjem na poslijediplomskom doktorskom studiju. Završio taj doktorski studij. To je jedno za mene zaista veliko iskustvo, jer nekako doktorirati u tehničkom području, dakle u tehničkim znanostima, je, pa ja usuđujem se reći, onako dosta izazovno, jer elektrotehnika je univerzalna, dakle na cijelom svijetu. Vi ste elektrotehnika i u Japanu, Americi, dakle u cijeloj Europi naravno. I onda, da bi se doktorirali u području tehničkih znanosti, morate napraviti ovaj izvorni doprinos znanosti, što iz nekoliko razloga nije jednostavno. Dakle, nije jednostavno jer prije svega treba vam ono, što kažem, pas na pamet, nešto što još niko nije na taj način promatrao doslovno u svijetu. A onda još jedan izazovniji dio, kad vam to padne na pamet, trebate dobro istražiti cijelo područje da vidite da nije to još nekom prije vas palo na pamet. Bilo je takvih slučajeva, baš jedan kolega, stariji kolega koji radi sa mnom na Feritu, njemu se to u mlađim danima dogodilo da je razvio jedan sustav, novu metodu. Zbilja nije plagirao, nije nigdje našao tako slično i onda zapravo pred sam kraj procesa stjecanja doktorata na jednoj konferenciji slučajno vidi da je neko par mjeseci prije njega to objavio i napravio. Onda ne mogu ni zamisliti taj osjećaj tog. Da. Onako imam osjećaj kao da vam neku kuću zapali, tamo ne sredite. I onda je kretao iz početka, meni se nasreću to nije... Treba skupiti volju za krenuti iz početka. I naći drugu temu i tako dalje. Meni se, na svu sreću kažem, ne događa se to često, ali događa se. I zapravo kad vam nešto padne na pamet, kad nešto napravite, mjerite, izradite određeni uređaj, sa zavisi čim se bavite, treba vam sigurno barem 6 mjeseci da doslovno svaki dan pretražujete baze znanstvenih radova na cijelom, svih mogućih, da vidite da nije netko to isto ili nešto vrlo slično objavio, jer onda praktički sve pada u vodu. Tako da je relativno zahtjevno, ali kažem, za mene jedno veliko iskustvo koje mi puno znači i nekako te ispunjava, manje zbog same akademskog stupnja doktora znanosti, više zbog onoga što znam da je iza mene, da neki postoje sad znanstvene radove koje sam objavio i na to sam zaista ponosan, jer onaj glavni, dakle moj najveći doprinos u doktoratu, glavni znanstveni rad je objavljen u jednom časopisu IEEE Transactions on Power Delivery, što je časopis, znanstveni časopis broj 1 u svijetu iz tog područja. Dakle, sve one reference na koje sam se pozivao, što je netko već radio u tom području, su najbolji, najkvalitetniji radovi su objavljeni u tom časopisu. Sad jedan je moj tamo, sad drugi znanstvenici koji proučavaju se pozivaju na taj moj rad. Radio sam, neću sad u detalje jer bi trebalo predugo, ali iz područja uglavnom elektromagnetizma, vezano za magnetske jezgre, remanentni tok kod transformatora, zavornice i tako dalje. Ali kažem, ako krenem pričati dalje, onda se neću zaustaviti, pa bolje da tu stanem. Da, već kao student ste u stvari bili izvrsni i pokazivali sklonosti ka tome da je kraj te znanstvene karijere daleko. Rektorova nagrada i još neke druge nagrade su stizale tijekom obrazovanja. Da, bio sklon eksperimentiranju još od studentskih dana, ali nekako
često se znam našaliti, pa ću to učiniti sad. Dakle, onako, ne volim to sad isticati jer ispadne ono, sada se hvališ ono, prepotentno, ali se znam našaliti na način da zapravo sve što sam postigao tijekom studija i prosjek ocjena koji sam imao 5.0, ali sam negdje davno pročitao pa s tim šalim da je prosjek 5.0 na elektrotehničkom, odnosno sad na feritu, nije prosjek, već dijagnoza. Tako da onda ne volim to previše ni isticati. Ali bilo mi je to onako jedno zaista lijepo razdoblje. Pogotovo meni puno ljepše nego srednja škola, iako kažem, sa srednjom školom sam bio prezadovoljan i hvala svim i nastavnicima. Jer, kažem, da se vratim, opet bih sve isto. Međutim, fakultet, valjda mi to više odgovara. Daje ti onako više slobode, nekako i nisi tamo od 8 do 13, 14 sati ono, po smjenama, već ono, nekad ujutro, nekad ništa, nekad cijeli dan si na faksu. Dakle, više si ono samostalni, to mi više odgovara i ulaziš u tu materiju, naravno, dublje nego što je to u srednjoj školi. U srednjoj školi, onako, sad tek iz ove pozicije, odnosno iz ove perspektive, vidim koliko u srednjoj školi onako samo zagrebeš po površini kad vidiš što to sve elektrotehnika je i sve te fizikalne osnove, a onda tijekom studija malo dublje zagrebeš, a tek praktički na doktorskom studiju kad radiš nešto onda vidiš koliko još je toga neistraženog. Jer recimo u ovome što sam ja radio na doktorskom studiju i u području doktorata, dakle kad radiš nešto prvi put, što zaista nije nitko radio na svijetu, jer da ne bilo ko to drugi napravio, ne bi mi ovaj rad bio objavljen u tom časopisu. Ali i onda nemaš neku knjigu, udžbenik, bilo kakvu literaturu koja će ti reći kako da to napraviš. Doslovno sve sam smišljaš i što se tiče uređaja s kojima ćeš to istražiti, napraviti, ono sam se krpaš, doslovno praviš nove, kombiniraš, pa i onda onaj osjećaj kad te nešto ono zakoči, dođeš u laboratoriju, provedeš ono, po cijele dane sam bio, dane, mjesece u laboratoriju, i nešto mjeriš, sad nešto zapne. A ono ne ide, dobiješ šumu, signalu, ne ponaša se cijeli krug, dakle, onako kako si zamislio, ono kako misliš da bi trebalo. I onda prosto zapitaš jesi li dobro pretpostavio, naravno, to je prva stvar. A onda ono nekako sam siguran da jesam, pa ne radi. I onda doslovno nakon, ne znam, 3-4 dana, bilo je više takvih situacija, doslovno ono kao u filmovima, potušem ono i vjerujte da... Da ono, s tim, kad nešto zapne i sad nešto, ono, doslovno s tim legneš i budiš se, ono, razmišljaš kako to riješiti, možda ovo ovako postaviti i stvarno, nekad nakon 3-5 dana, dogodi ti se, ono, tuširaš se, ono, razmišljaš o tome i ono, sjetiš se ili zaista u, ono, pred spavanju, u sred noći se sjetiš, onda trčim, doslovno je bilo da sam uzim, ono, mobitel ili papir, olovku da zapišem da ne zaboravim, da ne zaboravim ujutro kad se probudim. Da ne ostane negdje u snu. Da, tako. Prosjek znači 5.0, imali među studentima sada takvih, koliko ste strogi kao predavač i koliko ste skloni dijeliti petice? Ima zaista dobrih, kvalitetnih studenata i ono što mi je nekako zadovoljstvo, jer kod nas dođu, jer je takav fakultet i dosta ima zainteresiranih za upis na ferit, čak fali nam i mjesta, što vjerujem da će se promijeniti, da će imati više mjesta u narednom razdoblju, jer ima apsolutno potrebe i zaista ima izvrsnih studenata. I oni koji imaju sad i prosjek 5.0 i koji su i bolji od mene, ako ja to mogu ovako uspoređivati, jer zaista upišu ono najbolji od najboljih iz područja cijelog istoka Hrvatske, dobar dio iz Bosne i Hercegovine, sad sve više njih iz područja Zagreba, sjeverne Hrvatske koji se odluče doći u Osijek. I onda je to jedna kvalitetna selekcija na samom ulazu i onda je i zadovoljstvo raditi s tim studentima. Iako studij nije jednostavan, a to pokazuje podatak da zapravo oko 50% onih koji upišu studij kod nas na feritu ga i završe. Što nije velik postotak, dakle pola njih ne završi. Ali i tu imamo jednu dobru selekciju. I ono što često govorim studentima, ako neko od njih bude i ovo gledao pa će se sjetiti i nasmijat, dakle ono što mislim da je najvažnije njih naučiti na studiju elektrotehnike i računarstva, da
da ih naučimo razmišljati na način da rješavaju probleme i tražimo od njih da mi znaju ono što ja kažem što ne možete pronaći na Googlu. Mm-hmm. Dakle, sve što možete pronaći na Googlu je manje više učenje na pamet. Dakle, da. Dobiju konkretan zadatak i ono što se trudim, dakle, uvijek te zadatke u dovoljnoj mjeri izmijeniti da ne mogu naučiti na pamet mm-hmm. rješenje, već baš dakle da ih naučimo inženjerski razmišljati. Evo, mislim da je to glavna zadaća našeg studija i mene kao nastavnika na Feritu. Dakle, da ih naučimo razmišljati i rješavati ono što je ti zadatak, ne možeš ga uslikati pa ići u Google search ili nešto. Dakle, to baš ili razumiješ ili ne razumiješ mm-hmm. i to je to. A naš je zadatak da ih naučimo da to razumiju. Da. Što se tiče znanstvene karijere, ima li planova za dalje? Ima, puno fali vremena, to je standardno. Čak iz područja doktorata sam imao i određene razgovore s jednom tvrtkom, s više još fakulteta u svijetu, ali i s jednom tvrtkom iz Švedske koja se baš bavi tim područjem, pa smo dogovarali nešto oko izrade uređaja. Dakle, ja to sve što sam radio sad, evo, trebao sam i jednu sliku ponijeti, ali to izgleda ono hrpa uređaja, žica u laboratoriju. E sad, sve se to može naravno napraviti prototip, pa nekako staviti u neko kompaktno kućište, mm-hmm. da je to ono, uređaj za mjerenje, odnosno određivanje tog remanentnog toka u magnetskoj jezgri. I imam te planove, držim me to još uvijek. To je pitanje aktualno, kažem. Ne, sad stalno se zaustavljam da ne idem u detalje gdje se koristi, ali to su mi svakako planovi. Evo, to mi je izazov, jer uz ovaj, ne znam, znanstveni dio, uz doktorat, uz to što sam to dokazao, bilo bi lijepo vidjeti neki rezultat u obliku kompaktnog uređaja koji se koristi u praksi. I to vjerujem da ću jednog dana napraviti, a sad ovisi o puno okolnosti kad ću imati vremena za to. Da. Između ostaloga i onoj drugoj političkoj karijeri, koja vjerujem da u ovom trenutku uzima puno vremena. Gdje se pojavila ta zainteresiranost za politiku? Jer evo, ja ovako gledajući sa strane ne vidim neku poveznicu između elektrotehnike i politike. Osim što je možda politika magnet. Pa evo. A je na neki način, zaraziš se virusom politike, ali ovo je tako i ja vjerojatno. Međutim, ono što sad kad to je bilo, da me netko pitao, dakle 2007. godine, 2007. 2008. prije nego sam se uključio u politiku, hoću li ikad se baviti politikom, rekao bi nema šanse, ni na kraju pameti. Od uvijek me zanimalo, kao što sam rekao, tehnička struka, znanost, politika, baš, odnosno, nije baš nimalo, već koliko pamtim sam nekako pratio politiku kroz vijesti. Ne sad da sam proučavao da me nešto zanimalo, već sam valjda, uz tu znatiželju koju sam imao za područje tehnike, imao znatiželju i za neka društvena zbivanja, kretanja. Moguće i pod utjecajem i Domovinskog rata i toga, pa je, nažalost, zbog te okolnosti nam je politika u nekom smislu bila važna u životu, jer ti je određivalo u sudbinu doslovno. Tako da, i onda sam krenuo s onim nekako iz revolta na onoj najnižoj lokalnoj razini. Imali u kvartu igralište, mm-hmm. možete li se popraviti nogostup, rasvijeta i tako dalje. I doslovno, u tom trenutku sam imao jednu dobru ekipu, svi smo bili tu negdje, godišta koji smo zajedno išli u školu, studirali i tako dalje. Jer tad sam još bio, kažem, 2008. godine, tamo završavao treću godinu preddiplomskog studija elektrotehnike, mm-hmm. planirao naravno još upisati diplomski studij ove dvije. Ja sam tamo prva generacija po Bolonji, dakle da, upisao 2005. pa eto, eksperiment i u tom smislu. I onda, nakon toga, dolaze izbori lokalni 2009. I sad hoćemo nešto napraviti i onda sam sebi rekao, sad stalno nešto prigovaraš, stalno nisi zadovoljan ovim, sam sebi. Da. A sad, majster izvoli, imaš priliku, izbori, okupi ekipu, pa se dokaže da ti možeš bolje. Evo, i to je bio neki glavni, osnovni razlog zašto sam ušao u politiku, na mala vrata. I od tada, praktički do danas, nisam nikad, ni dan danas, ne planiram ništa
veliko u smislu. Mm-hmm. Često ono pitaju, joj, kakve su ti ambicije, što želiš biti, ne znam, sljedeći mandat, ovo ono. I ja, ali najiskrenije uvijek svima kažem, apsolutno ih nemam. Jer sam se uvjerio, evo, kroz ove godine da je politika u toj mjeri nepredvidiva, da, da ne zaista ne. Planiraj, napravi nešto ono što si zacrto tijekom mandata koji traje, za što su ti građani dali povjerenje, a idući mandat vidjet ćemo. Mislim, treba projekte i sve planirati i planiramo u konačnici unaprijed, ali sad imat neke, ono, gdje ćeš biti, jer sve u politici vrlo često, ovaj, sve ono što sam planirao i mislio da će tako biti, uglavnom nije bilo, pa da sam naprosto prestao planirati u tom smislu. Pa ono što se dogodi, nekako mi je posao na fakultetu i ta znanstvena zapravo mm-hmm. karijera, temelj, i to mi je prioritet. Iako sad, evo danas da me pitate, ja vjerujem da 95% svoje energije dajem u grad Osijek i u obnašanje dužnosti zamjenika gradonačelnika, svega 5% u fakultet, kad govorim o onome što mi zaokuplja misli i neke ono, dnevne energije, ali uvijek mi je ovo baza i temelj i ono što je u politici izuzetno važno i dobro i što me i u svim turbulentnim događanjima u koje sam doživio u politici i sačuvalo. Na neki način to što sam baš imao, ovaj, imam ono, svoju znanstvenu karijeru, da, svoju struku, svoj posao i apsolutno ne moram pristajati na neke kompromise koje ne želim. Dakle, da, i to je izuzetno važno. Kad si koliko god bio duboko u politici, ali neovisan u politici, mm-hmm. u smislu egzistencije, posla mm-hmm. i tako dalje, i onda možeš biti relativno samostalan, donositi odluke one koje misliš da treba, odnosno ako si u poziciji da se s nečim ne slažeš, uvijek možeš svima se zahvaliti i krenuti nekim svojim drugim putem. Mislim da sam ja kao osoba takav da bih to učinio i da nemam posao na fakultetu, jer mislim onako, da ne zvučim bahato, ali imam dovoljno samopouzdanja da sigurno ne bi bio gladan, snašao bi se u Hrvatskoj izvan nje i zbog struka i nekako ničeg se ne bojim raditi. Sva što sam i radio u životu, ništa me nije ni pod navodnicima sramota raditi, tako da ovaj bih se snašao. Eto, to je jedno ono, bogatstvo sad pod navodnicima. Da. Kad smo kod samopouzdanja, moramo se dotaknuti one 2017. kampanje za gradonačelnika, da, gdje je highlight kampanje htio ne htio na kraju otišao na frizuru, koje su se mnogi spominjali, doticali, komentirali u pozitivnom, negativnom smislu, i onda je došao jedan zanimljiv odgovor s vaše strane u vidu video uratka. Da. Evo i danas je postojana. Pa ta kampanja od 2017. u kojoj sam bio kandidat za gradonačelnika mm-hmm. grada Osijeka je bila, da, ono, za mene kao kandidata i cjelokupna situacija vrlo specifična. Prije toga u bivšoj stranci u HDSSB-u gdje sam bio i predsjednik, dakle 2016. godine dogodio se onaj raskol i mm-hmm. niz problema, i onda zapravo u toj kampanji je bilo toliko sve u nekakvom mom okruženju, toliko je sve unazad godinu dana, dakle 2016. pa 2017. toliko je sve išlo nizbrdo na način da sve se urušavalo. Ono, kad kažu kad kola krenu nizbrdo, to je čekaj da sama stanu dolje, pa onda polako gore i gore, ali zaustaviti je nemoguće. E, tako je otprilike bilo i ovo. I onda u svemu tome sam bio baš u toj kampanji, ono, pod navodnicima nema što izgubiti, baš ono opušten. Da. I onda je negdje izišla, negdje na društvenim mrežama, na Facebooku izišla, ono, kao fotomontaža, ono, slika, kao ovaj, kao ona reklama za, mislim da je za Taft ili nešto, kao, ono, kiša, vjetar, sunce, nešto, frizura postojana. Tako, neko se našalio, ne znam ko je bio autor, ali evo, hvala mu. Se našalio na račun moje frizure, pa sam se ja odlučio našaliti na svoj račun, tako da meni je to bilo simpatično, a vjerujte, u tom trenutku, iako je neko to negativno doživio ili komentirao, takve su bile okolnosti, ono, baš mi bilo briga. To bio najmanji problem. Dakle, kogod, što, ono, samo dajte. Tako da, i osim toga, onako, bilo je nekih stvari, i onaj lik na čokoladi, baš smo, si, ono, moj tim, evo, tada koji je bio oko mene, i njima hvala, jer ona zaista u teškim trenucima, teškim u političkom smislu, puno je bilo sukoba, mm-hmm. onako jedna zbilja situacija koja vjerujem da me izgradila i donijela puno iskustva, ali nije bila jednostavna.
ovaj smo baš ti dali oduška i ono, išli se pod nadnicima zafrkavati u toj kampanji i ono, zadovoljan sam kako je i ispalo. Da. Ta bivša stranka HDSSB ne piše nigdje na Wikipediji, ne ističeju se. Koliko vas je razočaralo sve to skupa, odnosno stječe se dojam da vas je razočaralo to što se događalo unutar stranke, ali da to razočaranje nije utjecalo na daljnje bavljenje politikom i na političku karijeru? Tu mislim da mi je pomogla ova tehnička struka, inženjerski način razmišljanja, jer naprosto shvatiš da je to to nije samo kod nas. Dakle, takve stvari se ne događaju samo u Hrvatskoj, događaju se svugdje u svijetu i to je nekako u našem genetskom kodu, od valjda prapovijesti pa do danas i vjerujem i u buduće dok postoji civilizacija da će to tako biti. Dakle, da postoji određena borba za prevlast, frakcije, sukobi unutar stranke, izvan, ono, na svim razinama, u konačnici, u nekom, kad negdje radite, pa u kolektivu imate pod navodnicima, najčešće naravno ima iznimke, imate određene frakcije. To se događalo i tada u HDSSB-u i na neki bio sam razočaran u tom trenutku. Danas više, ono, davno mi to sve prošlo. Ali u onom trenutku kad se dogodi, budeš razočaran postupcima određenih ljudi, jer naprosto to ne očekuješ. Kasnije, odnosno kroz to zapravo, naučiš da te to ne smije iznenaditi, da možeš biti spreman praktički na takve stvari, tako da sam to onako inženjerski analizirao, prošao, odradio i kreneš dalje. I opet svjestan da se to može nekad ono ponoviti. Možda, nadam se, ne meni, ali da će se to događati. To su neke stvari koje nisu lijepe, ali su uobičajene za politiku, jer politika je onako nešto gdje je, ono gdje povlačim recimo usporedbu, htio sam sad reći, politika je nešto gdje je sukob u opisu posla. Recimo na fakultetu, tamo gdje radim, sukob nije u opisu posla. Može se kao i svugdje dogoditi između kolega, između studenta, ono, na neki način. Sukob u onom najširem smislu te riječi, prepirka oko nečega, sukob mišljenja i tako dalje, ali nije u opisu posla. U politici je, dakle, po definiciji postoje pozicija, opozicija, dakle, već ono, u samom opisu tog posla je sukob i onda na to navikneš, odnosno, to prihvatiš ili ne prihvatiš. Da. Ako ne možeš to prihvatiti, ne baviš se politikom. Da. Ono, vrlo jednostavno. Da. Dobro, moramo se još nečeg dotaknuti prije no što se prebacimo na ovaj aktualni posao vezan uz politiku, a to je program vlade SAD-a pod nazivom Aktualna socijalna politička i gospodarska pitanja SAD-a za mlade europske lidere u kojem ste sudjelovali 2019. U stvari, velika čast jer nije jednostavno postati dijelom toga. Da, i to mi je jedno od najboljih, najljepših iskustava u životu. Evo, isto nešto gdje sam puno toga naučio, kao i kroz ovo što smo malo prije spominjali, samo je bilo puno ljepše i ugodnije, ali jedno, sad ću se osvrnuti na sve ono što sam do sad prošao, ne znam, nije ni puno godina neke političke, ajmo reći, karijere, ako to možemo tako nazvati, nije ni malo, ali mislim na ono bogato iskustvo i ono što mi je najvažnije, ne bih ga mijenjao ni zašto. I sad, i opet, kao što sam rekao, i za školu, da se vratim nazad, opet bih sve isto, doslovno. Ni zašto se nisam pokajao sada, već naprosto to te gradi kao osobu i pomaže ti zapravo i čuvate u svemu onome što te čeka dalje. To je jedno i iskustvo. A što se tiče ovog IVLP programa, dakle, to je program State Departmenta, odnosno vlade SAD-a, koji je negdje sad ima 82 godine. Mislim da je 1940. program počeo i sad da skratimo oko toga, ono što je tu dobro, što ja se nisam nigdje prijavio, niti se možeš, nema prijavni obrazac ili nešto slično. Ovo je nikakav javni poziv, natječaj i tako dalje, već zapravo dobiješ poziv ja sam dobio konkretno iz veleposlanstva SAD-a u Zagrebu, gdje oni te prepoznaju kao nekog mladog političara koji je perspektivan i onda zapravo nominiraju za ovaj program i to ide sve u Washington na provjeru, odobrenje. I tako da sam tamo pred koronu na 2019. Mislim, da, prije 3 godine. 2019. sudjelovao u tome, dakle, oko mjesec dana sam boravio u SAD-u, ali izbilja bogatih mjesec dana, jer prvo smo bili u Washington, dakle, bila je grupa, nas 25 je bilo, ali iz cijele Europe. Dakle, i svi su bili tu negdje mojih godina, obnašali određene ili političke dužnosti, bilo je i novinara,
bilo je i poduzetni, odnosno program je za novinare, poduzetnike, političare i aktiviste, u smislu oni koji se bave građanskim društvom, odnosno organizacijama građanskog društva. I obiđeš ono nekako neke stvari koje ne možeš kao običan turist da dođeš u SAD. Dakle, bio sam ono što će mi vjerojatno ono, ostati vječno u nekakvom sjećanju na u samom zgradi Capitol Hilla, odnosno na Capitol Hilla Američkog kongresa i u zastupničkom domu, dakle i u senatu. Za vrijeme dok su zasjedali, bili smo gore na galeriji, promatrali zasjedanje i senata i zastupničkog doma kongresa, što je onako jedno lijepo iskustvo. A zatim smo boravili 5-6 dana u San Francisku, dakle obišli ono, Kaliforniju i Palo Alto kao neko središte Silicijske doline i obilazili i sjedište i Googla i Facebooka. Dakle, ono, vidiš kako svijet malo funkcionira. Zatim nakon toga u Oklahoma City, dakle država Oklahoma, to je ono divlji zapad, pod navodnicima, kauboji indijanci, tako da je to nekako mi je bilo još možda najzanimljivije. Predstavlja ono Ameriku iz filmova, ono iz western filmova, dakle nekako autentičnu Ameriku. I u konačnici smo završili taj put opet 5-6 tjedan dana tako negdje u Orlandu, dakle na Floridi, gdje smo onda opet gdje su nas vodili po cijeloj, po jednom dijelu Floride, ali mi je bilo važno, bio sam u Cape Canaveralu, dakle u Kennedy Space Center, gdje ono, to je, ono sam tu povezao i politiku, letao u svemir kao onaj tehnički dio, dakle i znanstveni, to mi je bilo izuzetno zanimljivo, ostalo u lijepom sjećanju. A velika je čast sudjelovati u tom programu. Dakle, ono što sam tada zabilježio, dakle, nekoliko tisuća ljudi u tih 82 godine iz cijelog svijeta je prošlo kroz taj program, a od tog broja negdje oko 500 njih su bili šefovi država. Dakle, nakon toga, naravno. Da. I sad kad gledate, većinu europskih sada čelnika i lidera su u mladosti prošli kroz taj program. Tako da je onako dobra selekcija, pa mi je zaista drago da sam to prošao. I jedno, kažem, jedno veliko iskustvo, kad vidiš malo, mislim da je izuzetno dobro imati i široke svjetonazore, ali malo ono vidjeti svijeta, što se kod nas kaže, da vidiš kako stvari funkcioniraju dalje, jer velika većina toga je već negdje izmišljena. Dakle, za razliku od toga što sam pričao o doktoratu, to moraš naći što nije, ali treba one stvari koje su dobre pa primijeniti i kod nas. Dakle, ne treba ono što znamo reći izmišljati toplu vodu. Da. Dobro, zamjenik župana, sada zamjenik gradonačelnika, ima li nekakvih zajedničkih crta jedno i drugo ili su u stvari u pitanju dva potpuno različita posla? Pa slična su. Po samom onako opisu je to relativna slična, s tim da često me naravno to pitaju i sad kada evo već neko vrijeme sam zamjenik gradonačelnika, pa koja je razlika, je li ono, je li bolje u županiji ili u gradu? Ali u županiji imaš više protokola, dakle protokolarnih aktivnosti, naprosto županija je relativno velika. Da. 7 gradova, 35 općina i kako god okrenete, svaki dan se negdje nešto događa. Neka manifestacija, dan općine, dan grada, što god. Dakle, i svi očekuju, što je opet normalno, da predstavnik županije dođe u svaku općinu i što treba, naravno, voditi računa o nekakvom ravnomjernom razvoju. I županija, s obzirom na područja koja pokriva od primarne zdravstvene zaštite, prometa i sad da ne nabrajam dalje, dakle dosta ima onog administrativnog posla. Nekako to je taj ono srednja razina između lokalne i nacionalne razine, a dok je u gradu življe na način da ima manje protokola, dakle manje jer sve što znam reći, dakle sve što se događa u Osijeku najčešće bude pozvani predstavnik i grada i županije, a ovi županije budu pozvani i u sve ostale gradove i općine, tako da po tome logično je naravno manje protokolarnih aktivnosti, ali puno življa, dakle puno operativnije na način da ono vodiš računa o svakom gradilištu, hoće li nešto biti na vrijeme, hoće li negdje se probiti proračun, treba odlučiti ono, evo sad gradilišta kopike, podvožnjaka, da ima ih toliko u Osijeku, hvala Bogu, da ono uvijek i kad nabrajam zaboravim na neko.
Ali ovo je naravno puno tu tih problema i puno onih svakodnevnih problema, trebaš doneti odluku, ne znam, o sanaciji neke ulice, nogostupa, da. Ovdje nedostaje javna rasvjeta, odlučite o prioritetima, jer često, normalno, kad neko ono gleda sa strane, pa joj, je li to problem, trebate napraviti tamo, ne znam, cestu, rasvjetu, a to vam je apsolutno ista stvar kao i kod kućnog budžeta svih nas. Svi mi imamo, vjerojatno, vjerujem, svima želje, barem velikoj većini želje, premašuju financijske naravno, mogućnosti, da. Tako i u gradu. Dakle, imamo proračun kakav imamo, potrebe su mnogo veće, što je logično, i onda trebaš, mi smo tu zapravo da to sve organiziraš i odrediš prioritete. Da, doslovno prioritete poslagati. Još jedna stvar koju moraš naprosto prihvatiti kad se baviš ovim poslom, da nikad neće svi biti zadovoljni. Da. To je to. Koju god odluku da doneseš, bila ona najbolja za grad, dugoročno za građan, kako god, uvijek će biti određena grupa ljudi, potpuno opravdano, koja će biti nezadovoljna, jer njima to ne ide u prilog. Tako da, ali kažem, s tim moraš se naprosto pomiri, dakle, nije se rodio koje se ima ugodio, a u ovom poslu, vjerujte da to osjetiš na dnevnoj razini. Na dnevnoj razini, da. Ali tako. Dotaknuli ste se projekata, doista puno velikih projekata, od evo, gospodarskog centra ovdje u našoj neposrednoj blizini, pa na drugu stranu u neposrednoj blizini, podvožnjak, projekt Osijek koji je sad, valjda nadajmo se svi skupa u toj završnoj fazi, pročistač koji još treba odraditi, tramvajska pruga, zamjena, stvarno puno toga se događa u gradu. Da, Osijek, barem koliko se ja sjećam, ali mislim da, pa usuđujem se reći, nikad nije bio toliko jedno veliko gradilište kao što je sada. Dakle, to često volimo reći da je zaista i ljudi koji dođu izvana primijete to da je stvarno jedno veliko gradilište. Sad ovi projekti koje ste naveli, dakle, od rekonstrukcije tvrđe, pa centar za posjetitelje, kupalište, Copacabana, zatim ovaj UPOV, uređaj za pročišćavanje otpadnih voda, koji je praktički financijski i najveći projekt. Da. On je 228 milijuna kuna, nažalost, bit će malo više zbog, kad podvučemo crtu, zbog cijena materijala. Ali tamo ima 28 objekata, to je mali grad. Sad ljudi to ne vide na prvu jer rijetko ko, odnosno ne idu svi sigurno tom stranom, kroz Nemetin, odakle puca pogled na gradilište. Zatim i veliki projekti nacionalne razine, odnosno Hrvatskih voda, evo spajanje Šetnice, Gornji Donji grad. Nakon toga radimo aktivno na projektnoj dokumentaciji za nastavak Šetnice prema zapadu, dakle ispod stadiona, odnosno Pampasa, pa sve do Josipovca. Velike investicije Osječko-baranjske županije, dakle RDC, regionalni distribucijski centar za voće i povrće, što nam je iznimno važno, gospodarski centar na kojemu smo i mi kao grad Osijek partner. Zatim spomenuli ste i tramvajsku prugu. Dakle, kreće uskoro izgradnja i centralne zgrade u IT parku. Dakle, objavljen natječaj je u tijeku baš za izvođenje radova. To je nam isto važno zbog IT industrije. To je zgrada od gotovo 5000 kvadratnih metara. Onda još niz toga, kažem, sigurno sam neki veliki izostavio, ali to uvijek kažem, kad dajem negdje izjave, nabravam u projekte, onda sigurno ću nešto zaboraviti jer ih ima i zaista puno. Dakle, puno onih koji su u planu, oni koje projektiramo, tako da, evo, i naravno ono što je važno da velika većina njih najvećim dijelom su financirani iz fondova Europske unije. Što je nekako naš glavni zadatak i vjerujem da se uspješnost čelnika jedinica lokalne samouprave i mjeri po tome koliko novca dovučeš sa strane, odnosno osiguraš iz vanjskih izvora, jer ne možeš biti posebno pametan potrošiti novce, one koje ti dolaze inercijom u smislu kroz porez i prirez i ostale prihode grada, već koliko sredstava osiguraš sa strane, mislim da smo tu izuzetno dobri. Pogotovo gradonačelnik Ivan Radić, koji je i zastupnik u Hrvatskom saboru i koji to na nekako najbolji mogući način i koristi tu svoju poziciju za grad, za dobrobit grada, da u čestim kontaktima i s premijerom Plenkovićem zapravo osigurava i naravno našom ministricom Tramišak osigurava dodatna sredstva iz vanjskih izvora za određene projekte koji se ovdje rade i to mislim da se vidi da, kažem, da je Osijek jedno veliko gradilište, ali imamo još dosta planova. Međutim, ono što bih istaknuo nekako kao jedno od najvažnijih stvari od početka mandata
da smo donijeli odluku krajem prošle godine, a stupila na snagu 1. siječnja ove godine, da smo ukinuli komunalni doprinos za sve gospodarsko-poslovne objekte, što značajno Osijek čini konkurentnijim na tom tržištu investicija, da ga tako nazovem, jer sad više bilo je relativno skupo investirati u Osijek, baš zbog tog komunalnog doprinosa. Mi smo donijeli stratešku odluku da je cijelo područje Osijeka, dakle cijeli grad, da je jedna velika gospodarska zona. I nismo to napravili razliku za sve. Dakle, gdje god da gradiš gospodarsko-poslovni objekt, gdje ćeš zaposliti određeni broj ljudi, stvarati nekakvu novu vrijednost i generirati prihode, naravno, ne treba platiti komunalni doprinos, gradi, radi, jer se često događalo da i poduzetnici koji već rade u Osijeku, domaći poduzetnici, dakle da žele proširiti svoj proizvodni pogon, određenu proizvodnu halu, i onda ga više košta plaćanje komunalnog doprinosa nego sama izgradnja ili proširenje hale, što mislim da nije logično. A ono što nas u velikoj većini slučajeva ništa ne košta ta nova investicija, jer ljudi grade tamo gdje postoji infrastruktura, poput zone Nemetin ili nekih drugih zona ili područja u gradu Osijeku. Tako da evo, mislim da je to naš kao jedinice lokalne samouprave najsnažniji alat. Zapravo mi nemamo mogućnosti snažnije poticati nove investicije i tu se u pravilu radi sad investicije koje su u najavi, tu se radi doslovno o iznosima kojima mi, sad ću reći, potičemo te investicije tako što smo ukinuli komunalni doprinos, ono od desetak do čak do 30 milijuna kuna. I evo, vrlo brzo očekujemo i značajne velike investicije koje su praktički već ono dogovorene, ali o tome ćemo uskoro moći javno progovoriti, čemu se ono zaista veselim, jer mislim da je to jedan od naših glavnih zadataka. To smo i rekli na početku, iako to, kad ono kažete gospodarstvo, već zvuči kao floskula, ali mislim da ćemo mi, evo, nakon godinu i vjerujem 2 mjeseca mandata, znači za neki 2-3 mjeseca, kad se bude sve i konkretno ono znalo, pokazati da nije samo floskula, već da smo stvarno aktivno radili na tome, stvorili preduvjete na način da smo ukinuli plaćanje komunalnog doprinosa, i to nije jedini, naravno, ali jedan od važnijih razloga zašto su ovi investitori odlučili doći upravo u Osijek, investirati ovdje, tako da smo bili ono proaktivni, dakle nešto učinili, i evo, vjerujem vrlo brzo će se vidjeti i rezultat. Da. Ima još puno toga, ali vremena baš i ne, pa ćemo ovaj ostali dio svesti na nekoliko rečenica i držati se onog u stvari što je sad najaktualnije. Završetak Kopike, evo, doduše par dana nam je ljeto, pa nam onda malo ponovo dođe jesen, zima i ostala godišnja doba, ali Osječani već nestrpljivo čekaju na Dravi, vidimo, ljudi se kupaju, obnova Copacabane, najavljeno je da će početkom 7. mjeseca bazeni biti otvoreni, da će oni koji ne vole Dravu, vole bazen, imati gdje se osvježavati ovoga ljeta. Hoće, i bit će tako. Koliko god, evo i meni, pa praktički od početka projekta do dan danas, dakle mnogo je onih, sad ću reći pod navodnicima, nevjernih toma. Mm-hmm. Ne mislim ništa loše, već i to ljudi koji su građevinske struke, koji imaju vlastite tvrtke ili nešto, kad promatraju, ma nema šanse da će to biti gotovo. Ja sam siguran da će biti, dakle negdje planiramo do sredine srpnja. Bilo bi super da je i ranije, ali naprosto tehnički nije izvedivo. Podsjetit ću samo da po preuzimanju dužnosti smo revidirali projekt, procedura nabave, žalbi, svega, dakle onaj administrativni dio, naravno i zima tijekom koje ne možeš baš previše raditi. Dakle, uveli smo izvođače u posao 10. siječnja ove godine, što znači da će cijela rekonstrukcija biti gotova za 6 mjeseci, što mislim da je, ne znam, ko drugi bi mogao za to vrijeme izvesti taj projekt, i stvarno izvođači ide sve planiranom dinamikom, izvođači rade dobro taj posao, mi nadziremo i visimo im tamo nad glavom gotovo svakodnevno, baš zbog tog kratkog roka, i ja sam siguran da će do sredine srpnja Kopika biti otvorena, da će evo, sve naše sugrađanke i sugrađani i gosti, naravno oni koji dolaze u Osijek, moći uživati i na bazenima po prvi puta na olimpijskom bazenu, one prave standardne veličine u Osijeku, ali i onaj drugi bazen koji vjerujem da će biti zanimljiv, koji u sebi ima atrakcije poput bara u vodi, dakle gdje su ono barske stolice u bazenu doslovno, izgleda vrlo zanimljiv, jer sam kako često obilazim tamo pa vidim napreduju radovi, i ona hidromasaža u bazenu i tako dalje. Dakle, mislim da će
evo, da će ljudi biti zadovoljni. Čeka nas onda i druga faza, dakle, za koju planiramo povući sredstva iz NPO-a, dakle, Nacionalnog programa za oporavak i otpornost. Tako da nas naravno manje košta iz sredstava, iz izvornih sredstava iz proračuna grada Osijeka. To već sada, dakle, u tijeku je preprojektiranje te druge faze. Sada ne gnjavimo oko toga. Dakle, nismo bili zadovoljni onim projektom koji je bio zamišljen na početku, jer bi naprosto održavanje bilo preskupo. Bio je predviđen bazen s valovima, manji nego ono što je danas u Bizovcu, ali to zahtjeva i skupo održavanje i velike troškove, što znači da bi cijena ulaznice trebala biti veća, a naš je stav, zato to i mijenjamo, da Kopika mora biti dostupna za sve građane grada Osijeka. Dakle, to nije onaj akvapark u smislu ogromnih vodenih atrakcija, pa gdje je cijena ulaznice, ne znam, 50, 100 ili više kuna. Već ovo moramo zadržati, dakle, da to bude ono što i treba biti, dakle, za sve građane grada Osijeka, da bude dostupno i kupalište tijekom cijele sezone. Da, ono što se stvari kaže da ljudi koji nemaju novca za otići na more, na takav godišnji odmor, imaju gdje ipak se osvježiti tijekom ljeta, ali naravno i za sve i ostale. I bit će novi bazeni. Ono što nam je najvažnije, mora biti ovaj čisto, uredno, dakle, maksimalno ćemo održavati taj standard. Naravno, sad rekonstrukcijom i ekološki standardi su apsolutno svi poštovani na način da sad je sve spojeno i na sustav odvodnje i filternica je drukčija i kloriranje vode i ne znam, svi oni detalji. Prije toga je bio ogroman gubitak vode, voda se iz bazena izravno ispuštala u rijeku Dravu, dakle, koristili su se, nije bio cijeli sustav spojen na kanalizaciju, odnosno odvodnju, već se koristile ove septičke, odnosno sabirne jame. Da. Sad je to sve izmijenjeno u skladu sa najnovijim standardima, tako da vjerujem da će to biti zadovoljavajuće. Dakle, i što se tiče onako nekakve boravka tamo i čistoće, higijene i svega ostalog, to nam je prioritet. Da. Dvije rečenice, kad krenemo s Kopike, hoće nas jesti komarci ove godine? Pa ove godine vjerujem ne, iz dva razloga. Dakle, prvi razlog je onaj prirodni, jer je godina takva, dakle, sušna je godina. I evo, u ovo doba prošle godine već bila je taman, evo, po preuzimanju dužnosti otprilike, sad smo prošle godine i ne znam, 4 dana, ili tako nešto, 4. lipnja smo preuzeli dužnost, pa je gradonačelnik Radić dizao avione valjda prvi dan po preuzimanju dužnosti. Sada to nije slučaj, međutim, i to smo poduzeli određene korake, osigurali. Evo, baš gradonačelnik je imao presicu o tome. To je jedna od stvari gdje je osigurao od vlade dodatna sredstva, dakle, dodatnih 2,5 milijuna kuna, pa sad raspolažemo sa 7,5, što mislim da nije nikad grad Osijek imao toliki iznos za suzbijanje najezde komaraca, ali jedan pokazatelj, evo, kako se može dobrom suradnjom, odnosno, evo, i tom političkom snagom gradonačelnika Radića osigurati određena sredstva s nacionalne razine, ali ono što je još važnije, dakle, nabavljen je dvomotorac, dakle, dvomotorni avion koji može letjeti iznad grada, što je izuzetno važno. Jednomotorni avion ne može zbog sigurnosti, ako ne da Bože, otkaže motor, ali ovaj dvomotorni može i sad bit će oba ovo ljeto u upotrebi, dakle, dvomotorni za zaprašivanje iznad grada, ovaj jednomotorni naravno za zaprašivanje ovih rubnih područja, kao što je to bilo i do sada, tako da sam siguran da će i to imati kad komarci i dođu, nadam se u manjem broju nego prošle godine, ali i kad dođu bit ćemo spremni za njih na način da, evo, imat ćemo dva aviona i bit će sigurno zaprašivanje učinkovitije. Tako da vjerujem da ova godina će biti dobra, a onda imamo velikih planova i za naredno razdoblje, jer toliko sam do sad naučio o komarcima da nema ono čarobnog štapića i nekog rješenja, da sad odjednom da ih nema, već na tome se mora sustavno raditi, a to smo počeli, evo, pa će se rezultati vidjeti, kažem, ove godine iz ovog razloga, sljedeće godine već većim dijelom zbog toga što smo se dobro pripremili, ali bit će bolje. Bit će bolja situacija iz godinom godinu. Ok, hvala za ovaj prvi dio. Selimo se u drugi studio i nastavljamo u onom opuštenijem, ležernijem tonu.
I evo nas, dakle, u ovom našem drugom studiju ovdje na našim takozvanim tribinama u dijelu emisije nazvanom Bez kravate, pa je i Dragan bez kravate. A ono što je mene šokiralo i iznenadilo na prvoj fotografiji koju si poslao i bez ove crne kose, plavuša u mladim danima. Da, zato sam i poslao tu fotografiju. Dakle, uvijek kad sam bio, sad teško mi procijeniti više koliko godina sam to imao, ali sam bio ono potpuno plav. Mm-hmm. Kasnije sam potamnio na ovaj način. Ali evo, ne, iako... Nisi iako, ni onda, ni sada. Iako sam imao jedan komentar, kaže, mislim da je neko bio iz Slavonskog Broda ili nešto, kad sam bio na nekoj od televizija, kaže, pa je Vulin ovaj, ono, dobar je dečko, ovako kaže, ali šta mu treba, kaže, zašto se farba, kaže, ono, sad ti dokaži. Ali evo, da, već tu lagano sad ima koja sjeda, pa evo, dokaz da se ne farbam, da. Iako kad sam bio mali, evo, ovdje sjedim zaista dragim prijateljem iz djetinjstva na toj fotografiji, ali evo, bio ono, potpuno plav. Da. Sljedeća fotografija, Domovinski rat, odnosno ti u uniformi, spominjali smo i u onom prvom dijelu taj utjecaj Domovinskog rata. U stvari, za vrijeme Domovinskog rata si bio nekih 5-6 godina. Pa da, 91. 5 godina i onda to mi je cijelo djetinjstvo ostalo nekako u tom filmu, jer pa i moj otac je on, dragovoljac Domovinskog rata i velik dio ono, iz obitelji, rodbina, svi su bili vojska, policija, ono nešto. I onda valjda su ti oni, da, naravno uzori, a i rat je bio, gledaš i, kao što sam rekao, onda već gledaš i vijesti. I onda ono, želiš biti vojnik, onda tražiš da i ti budeš u uniformi i tako dalje. I ovdje baš kod uniforma od ujaka koji je bio u pripadnik vojne policije, pa vidi se ovaj bijeli remen od vojne policije i ona oznaka, to mi je tad, sam onda htio biti ono, pripadnik vojne policije i taj ono, mrk pogled u pravi vojni, ali evo, to je jedna iz, kao prognanik slika, jedna iz Osijeka, evo, za vrijeme Domovinskog rata. Da. I onda, ono što smo pričali, to prepoznavanje toga što želiš biti, čime se želiš baviti u životu, sljedeća fotografija negdje u nekim tinejdžerskim danima. Da, mislim da sam imao tu 20 godina, tako, odnosno 19-20 godina, ali tad sam imao nekih, danas imam oko 93 kila, tad sam imao nekih 108 kila, jer sam ono više i trenirao i bio s tom ono, kratkom kosom nekako u tom filmu, pa evo, zbog same frizure mi je to, jer smo spominjali da i frizura tad nije i frizuru bila tad je bila drugčija, da. Da, ali već na sljedećoj slici se nazire ta postojanost frizure, iako je nešto duža kosa, fotografija sa bakom. Da, pokojna moja baka i pokojna teta, njezina sestra, evo, koja je ono, dobar dio života, nažalost, provela u kolicima, ali s kojima sam odrastao praktički, koje sam othranila i onako bile mi izuzetno drage. A i ova slika je negdje, pa isto 20 i ono, koja godina, ali opet je drugčija frizura nego danas, ali onako specifična. Jer, a mislim da je to tad bilo i ono, valjda zbog, mislim da je bilo popularno kod nogometaša. Da. Ne, ono, malo ta dulja frizura, pa evo, da pokažem da nije uvijek bila vulinica kao sad. Da, a dobro, obično, mislim, i žene, ali i muškarci imaju te faze, kraće, duže kose, u stvari traže se, da, vjerojatno, da, svi dok ne nađu nešto što će ih onda obilježiti ostatak. I zadnje dvije fotografije, onaj put u Ameriku. Da, kojeg smo već spominjali, ova prva, kao što sam već i rekao, dakle, ispred zgrade Capitol Hilla, odnosno Američkog kongresa, jedno iskustvo koje je meni, valjda zato što evo, sad se bavim ovim poslom, ono, involviran u politiku, pa ti onda nekako to zanimljivo kad imaš prilike biti baš u dvoranama i zastupničkog doma i senata dok zasjedaju, dakle, ono, u kongresu, pa evo, iz tog razloga. A ova sljedeća fotografija, Kennedy Space Center, dakle, na Cape Canaveral na Floridi, gdje sam, evo, obilazeći cijeli centar vidio ono uživo i Space Shuttle Atlantis koji je tamo onako izbliza, nisam baš sjedio u njemu jer se ne smije, ali doslovno na jedan metar razmaka izvana i onda to mi je bilo zanimljivo vidjeti, kažem, iz ove političke perspektive letova u svemir i osvajanja, pod navodnicima, svemira, ali čak više iz ove tehničke perspektive znanstvene, koliko zapravo treba istraživanja, projektiranja da bi
bio moguć jedan let u svemir. Dakle, koliko ljudskog znanja da. Zapravo je potrebno. Da. Sad jedna mala digresija, nešto mi je palo na pamet. Spominješ kako ste bili unutar zgrade dok je bilo zasjedanje. Fotografija je ispred zgrade, pa mi je prošlo kroz glavu ona situacija sa bivšom predsjednicom Kolindom Grabar-Kitarović, koja je rekla kako je bila u Bijeloj kući, a fotkala se ispred ograde. Ali dobro. Vjerujte mi, na riječ bio sam. Dobro. Sljedeći put želimo fotografiju fotografije iznutra. Idemo na ova blic pitanja. Prva simpatija. Uvijek teško pitanje. Sjećam se iz osnovne škole. A ono, prijateljica iz razreda. Da. Ali valjda i ono, se nekako od prvog do četvrtog razreda sam pohađao sam u osnovnu školu Antona Mihanovića. Dakle, u Osijeku. I onda sjećam se da je bilo 4 djevojke, odnosno djevojčice u to vrijeme, koje su mi se sviđale, ne u isto vrijeme, već onako... Sjetila sam se kako je Mato Lukić prošli put rekao da je bio zaljubiv u tom periodu života, nisam se tog sjetio, ali slično tako. Pa ono, u određenim fazama je bila jedna od njih. Neću sad navoditi imena, sjećam se imena, ali evo, to, bilo ih i 4 uglavnom. Od malih nogu sam se bavio sportom. Krenuo s gimnastikom u gimnastičkom društvu, u Sokolskom domu, dakle. Gimnastičko društvo, tad se nije zvalo Osijek Žito, ali sad kako se zvalo u tom trenutku ne znam. Uglavnom, bilo je u Sokolskom domu. I zatim nogomet, pa košarka. Ono što je zanimljivo, da smo tek kasnije, naknadno, shvatili gradonačelnik i Radić, da smo zajedno igrali za isti klub, zajedno smo na terenu igrali košarku negdje. Četvrti, peti razred osnovne škole i poslije toga onda nogomet, dosta dugo i do dan danas kao igrao sam i veliki nogomet u nižim ligama, ali dan danas kao hobi, odnosno vrsta rekreacije gdje evo, sad s ekipom iz grada, pa imamo to već sad i ozbiljno rivalstvo, dakle podijeljene dvije ekipe gdje igramo zajedno s pročelnicima upravnih odjela, direktorima gradskih poduzeća, pa onako već su podijeljene ekipe, onda jednom tjedno imamo frakcije. Ozbiljna rivalstva, ali naravno samo na sportskom terenu. Ono treće poluvrijeme je nekako najzanimljivije, onda smo opet svi zajedno. Ali što se tiče drugih nekih hobija, sad ću se našaliti pa reći, dakle, unazad par godina, sam otkrio roštiljanje. Otkrio mislim da ja. Ja sam se sam sebi rekao, sad baš se vidi da starim. Da, jer više razmišljam sad ne o nekim izlascima zabave, već o tome kako meso naroštiti, kako ga pripremiti, pa nešto isprobavaš. Tako da uglavnom kad mogu, kad to obveze dopuste, onda volim s dobrim prijateljima, društvom se upustite uz dobru hranu. Dakle, i pogotovo kad smo negdje gdje možemo sami pripremiti roštilj, družit se, uživati u tome. A volim putovanje, to mi je nekako i pogotovo slobodu kad putuješ automobilom, pa staneš gdje hoćeš, istražuješ što hoćeš, malo skreneš puta. Tako da, to kad bih imao više vremena, sigurno bih i više putovao. Ali jednom ću moći, nadam se. Da. Svi. Mislim da onako zbilja ne dijelim poslove kućanske na muške, ženske. I ima ona jedna, sad sam zaboravio kako točno ide, kao u smislu da i doslovno i peglam i kuham, ne kuham naravno na dnevnoj bazi, s obzirom da na dnevnoj bazi ne idem kod kuće zbog posla, jer odem relativno rano ujutro, a kad dođem prije 8 na večer kuć mi je, još imam onda i vremena. Večera. Doslovno tako. Ali oni koji me bolje poznaju, znaju o čemu pričam, ali zbilja volim pripremiti, ne samo roštilj, već ne znam, onako mislim da sam se usavršio pripremanju lazanja, jer volim ih jest, onda nekako sam ih skrojio po svom ukusu, neki svoj recept. I sad je to, onako dovedeno do jedne visoke razine, neću reći do savršenstva, ali do visoke razine, barem za moj ukus. Ali pa i određena neka druga jela, dakle volim pripremati hranu, ali nikad ne ostavim nepospremano za sobom. Dakle, i pranje suđa, i usisavanje, perem prozore,
što sam rekao, peglam, dakle sve što god treba, tako da ništa mi nije od toga strano. Volim biti, koliko god je to moguće, ono u životu samostalan. No, i apsolutno mislim da kad dvoje ljudi žive, ili kad dođu djeca ili ne, dakle nema onda ona podjela. Smo zbilja jednako pravni i vrijedni, nema podjela, dakle treba ono više povući, odnosno raditi neko ono kome nešto više leži ili ko ima više vremena, dakle na taj način zbilja ono partnerski, kolegijalno, tako da evo to vidim na taj način, tako da sam dobar i u peglanju, spremanju, brisanju prašine, pranju prozora. Kao žena reći ću svaka čast. Sve. Jako volim životinje, mislim. Punići ptice. Da. Zmije, ove, iguane, šta god. Šalim se malo, ali ove, psi su mi nekako najdraži. Mm-hmm. Sad trenutačno nemam kućnog ljubimca, s obzirom da ne znam kako bi bio hranjen i da. Kako bi se neko brinuo o njemu zbog obveza, ali roditelji su donedavno imali, praktički sam ja, već uginuo je nažalost prije sad 2-3 godine, mm-hmm. Pas, zvali smo ga, odnosno zvao se Medo, ali jazavčar, mali crni. Aha. Onaj jazavčar, tako da je bio, mislim, 12, skoro 13 godina kad je uginuo, ono dugo je bio s nama, pa se čovjek izbilja, ono, poveže jedna posebna vrsta i ljubavi, tako da zbilja volim kućne ljubimce i mačke, naravno sad roditelji imaju dvije mačke, ali pas mi je nekako, valjda ono normalno, bude ti privrženiji i ostvariš bolju komunikaciju s njime, pa iz tog razloga. Dobro, evo, došli smo do kraja. Hvala lijepa na gostovanju, na odvojenom vremenu kojeg nema puno, kao što smo čuli, i do neke sljedeće zgode. Lijep pozdrav. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, došli smo i do kraja ovoga izdanja naše emisije Obje strane ogledala. Hvala lijepa naravno i vama što ste bili uz vaše male ekrane i novi sastanak zakazujem za 2 tjedna. Do tad, lijep pozdrav.